Eto nas opet. Dobro jutro. Guten Morgen. Hvaljen Isus i Marija. Braćo i sestre. Hrvatice i Hrvati, rimokatolici po vjeri ispravni. Muškarci i žene u svetom braku sjedinjeni. I vi najmanji iz konzumacije tog svetog braka proizašli. Pomolimo se. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji doduše nije nastao iz konzumacije braka muškarca i žene, ali nastao po Duhu Svetom, a to je ono što je bitno. Kako smo mi emisija koja ide u živo, mi ne stignemo vježbati našu najavu za sljedeći tjedan, tako da smo morali iskoristiti ovu priliku za tako nešto. Ja sam isto nešto želiš reći. Samo sam uvježbavao kako će to biti od sada, ali idemo. Izvoli sjedi, da, popisi nešto. Kažeš, treba će ti. Da vidimo šta ima u našim Zeitungima. Tradicionalno listanje, Novi list, Neue Zeitung, ima kulturni prilog u kojem se nešto i govori, Kim Cuculić piše komentar o knjigama, a to će nam kasnije biti dragoceno, kako Hrvati ne vole baš čitati. Hoćemo sljedećeg tjedna smjeti imati Novi list? Da. Okay. Večernji list, Abend Zeitung. To može. Da. Jutarnji. Opet variva i svašta, jeli. I prijeteća slika na naslovnici. Tako je, da. Šta imamo u emisiji? To je lice koje jedino majka može voljeti. Dobro, to si ti rekao. A to ti još gore od ovog prvog što si rekao. Pa sad, samo ti zbrajaj, već čujem.